tumači zašto je glavni tajnik NATO-a danas odgovarao na pitanje ako nije imao zadnju informaciju. Ja sam razgovarao s našim poslanikom Nobilom, zamolio sam da ode do njega i da objasni njegovom kabinetu ovo što je novoga. Dakle, mi iz dana u dan kako traje istraga i kako imamo više informacija, znamo sve više o tome što se u biti dogodilo, a možda je njegova informacija ostala od nekog briefinga od prije nekoliko dana. U svakom slučaju, mi želimo da ta suradnja s NATO-om i na ovoj temi bude vrlo detaljna, vrlo otvorena, vrlo transparentna. Sa saznanjima koje imamo danas, mi ćemo napisati jedno novo pismo, obavijestiti njega, obavijestiti druge partnere, što smo u međuvremenu otkrili nakon svih radnji koje su poduzimane zadnjih nekoliko dana i onih koje će biti poduzimane. Prema tome, malo to stoji u eteru jedno pola sata, ali vjerujem da će to sada sve ispeglati, kako bi vi rekli, glavni grad Hrvatske kao zemlje članice NATO-a, članice Europske unije i s te strane.